A glavne teme ovog NATO ministarskog sastanka su bile vezane za suradnju između NATO-a i Europske unije, zatim jačanje, odnosno veće izdvajanje sredstava za obranu. Tu su jasno i teme oko terorizma, zatim oko angažmana u Afganistanu i na kraju ono što je vezano uz ojačanu prednju prisutnost u Poljskoj i na Baltiku. Evo sad, vezano samo za Afganistan, bio je rekao generalni tajnik dolazeći ovdje da postoje zahtjevi vojnog vodstva da nekoliko tisuća više ljudi idu u Afganistan. Jeste se oko toga složili i što to znači za Hrvatsku? Pa evo, sada će biti upravo, počinje ta sesija o Afganistanu, još jednom ćemo sagledati cijelu i političku i sigurnosnu situaciju u Afganistanu. Vi znate da je Hrvatska od 2003. u Afganistanu, tamo su naši vojnici, do 100 vojnika ove godine i otprilike mi ne bi povećavali broj, znači ostali bi do tog broja. Pa mi smo u fazi istraživanja svih opcija, mogućnosti kako na najbolji mogući način zadržati tu borbenu sposobnost. Stav moj znate da nama ta borbena sposobnost treba. Ispitali smo sve moguće opcije kako su riješile druge europske države to pitanje. Evo, ovaj tjedan smo bili u Bugarskoj, prije mjesec dana smo bili u Rumunjskoj, pa smo otišli u Češku, Mađarsku, bili smo u Izraelu i sada kad smo prikupili sve te informacije, naučene lekcije tih država kako su oni riješili to pitanje, sada smo u završnoj fazi izrade zahtjeva za ponudu i ja se nadam kroz 7. mjesec da ćemo poslati taj zahtjev za ponudu prema 5 država, to su Sjedinjene Američke Države, država Izrael, država Švedska, država Koreja i država Grčka. Ono što je vrlo bitno, 3 ključna parametra su za izbor koji zrakoplov će Hrvatska uzeti. Prva stvar, želimo to rješavati međudržavno. Znači da država stoji iza tog projekta, jer to nije projekat samo mene kao ministra ove vlade, nego nekoliko vlada. Druga vrlo bitna stvar je cijena. I treća, ključni parametar je poslovno-gospodarska suradnja. Jer želimo da to nije samo trošak, da je to investicija, da se dogodi otvaranje radnih mjesta, da se dogode investicije u Hrvatskoj. Pa evo, kažem, nakon tih svih evaluacija želimo izabrati ono što je najbolje za Hrvatsku.